u kojima živi velik broj ljudi, a vi znate kako u gradu Zagrebu takvih zgrada ima jako puno, moći koristiti predloženi model. Po nama u ovom obliku je to gotovo neprovedivo. Jer kada i kako i tko će kontrolirati tko je u kontejneru ubacio vrećicu od 4 kune, a tko u kontejner nije ubacio propisnu vrećicu od 4 kune. Hoće li građani zbog toga morati sami po svome trošku, što ono što smo čuli na svoje ulaze, odnosno pred svoja spremišta, ako ih budu imali, postavljati video nadzore, organizirati straže, špionirati jedni druge, prokazivati jedni druge. I što ako čak i vide nekoga, i ako su odluče to prijaviti, tko će to prijavljivati, kako će se postupati, tko će utvrđivati u kojem kontejneru ima višak nepropisno odbačenih vrećica, na temelju čega će se pisati te prijave, tko će ih pisati i na koji način će ih pisati. Dakle, sve su to pitanja koja iz ovoga u petak predstavljenog modela uopće nisu jasna. Nadamo se da će ova odluka na posljedku ipak biti modificirana, nadamo se da će pridana biti u ruke nekome iz struke ko se razumije u problematiku zbrinjavanja otpada na operativnoj, a ne na načelnoj na načelnom modelu na kojem je ovaj problem krenula rješavati platforma Možemo i kako će se predstaviti model koji će biti potpunosti u skladu sa važećim zakonom.